blagdan Svetog Andrije Apostola. Prema nekim izvještajima, Andrije je bio prvi od apostola kojeg je Isus pozvao, pa ga crkve nazivaju i prvopozvani. Uz njega je bio i Sveti Ivan Evanđelist. Isprva su bili sljedbenici Svetog Ivana Krstitelja, koji je propovjedao skori dolazak Mesije. Kada je na Jordanu pokazao na Isusa i rekao: "Evo jaganjca Božjega", Andrija i Ivan pristupili su Isusu i počeli ga slijediti. Novi Zavjet još u nekoliko zgoda spominje Andriju, kod umnažanja kruha i kad su stranci u Jeruzalemu željeli vidjeti Isusa. Nakon Isusova uzašašća i silaska Duha Svetoga, Sveto pismo više ne spominje Andriju. Za Andrijinu mučeničku smrt na takozvanom Andrijinom križu u obliku slova X znamo iz spisa Pasio u kojem je opisano apostolovo mučeništvo. Predaja govori da je bio raspet u Ahaj u gradu Petrasu, odakle su mu relikvije prenesene u Carigrad, a zatim u Amalfi u Italiju. Svećeva glava bila je 1462. prenesena u Rim, a vratio je natrag grčkim pravoslavnim vjernicima Papa Pavao VI. Blagdan Svetog Andrije slavio se 30. studenoga već u doba Svetog Grgura Nazijanskoga, u drugoj polovici 4. stoljeća. U čast Svetog Andrije podignute su posuda brojne crkve. U Rimu su najpoznatije dvije, San Andrea della Valle i San Andrea al Quirinale.